Ima. Evo, pa mi u gradskom HSLS-u pozdravljamo odluku gradonačelnika da je prolongirao odluku o takozvanom blokovskom parkiranju, jer smatramo da taj ponuđeni model gradonačelnika ne samo da ne bi riješio probleme parkiranja u gradu Zagrebu, nego je s jedne strane duboko nepravedan prema stanovnicima centra grada Zagreba. Naravno, daleko od toga da je i postojeći model pravedan. Znači, postojeći model je nepravedan prema ostalim stanovnicima grada Zagreba. Pa mi tu predlažemo da se, primjerice da se ipak podijeli naravno i u blokove, ali da se to podijeli u veće blokove. Evo, primjerice, već na primjeru centra grada Zagreba, da to bude podijeljeno na dva umjesto na predložena četiri bloka i naravno i da ostane ova odrednica da nemaju pravo parkirati u ostalim zonama diljem grada Zagreba, ali smatramo da je to nepošteno opet s druge strane prema drugim stanovnicima grada Zagreba. Bilo bi bolje, evo, gradonačelniku na kraju da uz pomoć MUP-a da se pozabavi i sa lažno prijavljenim boravištima i prebivalištima u gradu Zagrebu i da na taj način smanji preveliki broj povlaštenih parkirnih karata u gradu Zagrebu. A mi u HSLS-u smatramo da prvo treba riješiti infrastrukturu. I ništa se neće riješiti, odnosno problemi u gradu Zagrebu što se tiče parkinga, se mogu riješiti jedino na taj način da se izgrade barem još tri velike podzemne garaže u gradu Zagrebu. Konačno je počela, barem što se tiče projektiranja, na srednjoškolskom igralištu, ali uz to bi trebalo barem još dvije velike garaže izgraditi na području grada Zagreba. To su stari projekti, znači ispod Hrvatskog narodnog kazališta, ispod Štrosmajerovog trga, primjerice, a mogu se naravno sagledati neke druge lokacije i tek tada bi se stvorili uvjeti da se onda primjerice i poveća cijena parkiranja na otvorenom, da se destimuliraju ljudi da ostavljaju vani aute, ali, kažem, opet ponavljam, za to trebaju biti već unaprijed predviđena nekakva rješenja.